reagiraju, svi kupuju i ako nemaju dovoljno daju dobrovoljno. Volonter sam prošle godine, pa tako volim pomagati, studiram medicinu, pa mi je lipo je biti s njima. Lipo je skupiti tu pozitivnu energiju, taj osmijeh i stvarno znači. Njima puno znači, a nama je gušto u radu. Vjerovatno i njima vaš osmijeh. Svakako. Italijanski jezik učiš? A učim dovoljno. Obilježava se uoči 21. Mi obilježavamo dan osoba s Down sindromom, to se u cijelom svijetu obilježava, a mi ujedno i 17. rođendan udruge slavimo. A želimo da naše članove poštivaju i da nisu ono marginalizirani, jednostavno da su u svim sferama života. Jer moja unučica, moje sunce, dijete se da u novim sindromom, presretna sam. Kažu da ta djeca najviše radosti unose u naše živote. Meni da. Ona je jednostavno promijenila mene, moj svijet i volim je najviše na svijetu.